Pogledajte i novi makeover u rubrici Iznenadi me. Ovoga puta u samo nekoliko sati preuredili smo dnevni boravak. Evo kako je to izgledalo. U suradnji s Meblotradom danas ćemo iznenaditi Kristinu iz Zagreba, koja se nedavno uselila u novi stan. Na nagradni natječaj prijavila je svoj dnevni boravak koji doista treba promjenu. Prije nego što krenemo s preuređenjem, potrebno je odabrati namještaj. Sofu, tepih, stolić i detalje Mirjana će pronaći u Meblotradu u King Crossu. Dobro jutro! Jutro, Mirjana! Jesi spremna za preuređenje? Već sam mislila nikad nećeš doći. Ajde, ajmo. Mirjana, evo, ovo je dnevna soba koju želimo preurediti. Pa eto, prijavili smo se kod tebe zato što je, mislim, očigledno da ovo ne paše jedno uz drugo. Još sam htjela reći, otkud toliko različitih komada namještaja? Ovo je fascinantno. Ovo je bilo ono skupljanje svega od svuda. Okay. Tako da, ali za prvu ruku je dobro došlo. Eto, prije neki 2-3 mjeseca smo se uselili i sad prostoriju po prostoriju uređujemo, kombiniramo. Vrijeme je za promjene, tako da ćemo mi... U stvari ne smijem ti reći šta ćemo mi. Joj. Ti si sada slobodna, tako joj, da mi se bolje iznenadiš. Ja ti javim kad smo gotovi. Može, jedna čekam. Hajde. Kristinin dnevni boravak trenutačno je pretrpan. Kako je riječ o potkrovnom stanu, zahvaljujući krovnim prozorima, prostorija ima dovoljno dnevne svjetlosti. No izgled narušavaju bezlični bijeli zidovi i stari namještaj. Jedino što Kristina želi zadržati je stol, pa ćemo njega uklopiti u dizajn. Ja jedva čekam da vidim kako će Mirjana napraviti svoj posao. Vjerujem da će to biti izvrsno i da će se oduševiti. I ne znam, eto, jedva čekam, uzbuđena sam. Mari, još jedan makeover ispred nas. Super. Ajmo prije nego što kreneš s bojanjem, ajmo izbaciti sve stvari van. Može, nema problema. Znači, ove tu tri lampe ćemo zamijeniti sa ovakvim lampama, a ovaj jedan tu zadnji izvod zatvaramo. Može, ima redu. Nakon što smo zamijenili rasvjetu, krećemo na zidove. Mario, kako ide? Evo, super, još malo i gotova prva ruka. Znači, spuštaš boju dole, znaš što? Znam. Ok, samo nastavi. Hoću. Baza prostorije je gotova i vrijeme je da unesemo namještaj koji će dnevnom boravku dati novi izgled. S obzirom da zadržavamo stari stolić, trebali ste mi donijeti kauč, tepih, komodu. Jesam nešto zaboravila? Ne, još sitnice. Ok, ajmo na posao. Može. Budući da su vlasnici odlučili radni dio prebaciti u drugu prostoriju, nije bilo potrebe za radnim stolom. Zahvaljujući tome imamo veći prostor, pa će i boravak biti prozračniji. Dnevni boravak uskoro će poprimiti svoj konačni izgled. Odabranu sofu kombinirat ćemo sa jednostavnim namještajem. Gdje mi stavim ovom te fotelju ovdje? To možeš isto dole odložiti. Dajte mi samo pomozite da pomaknemo kauč malo više ovdje. Evo to, super. Može, pa ću još vidjeti jel trebam nešto pomaknuti. Dobro. Od bezličnog dnevnog boravka dobili smo lijepo i ugodno mjesto za odmor i druženje. Tome su doprinijeli osviženi zidovi i ono najvažnije, pomno odabrani komadi namještaja. Kristina, mi smo sa uređenjem gotovi, možeš krenuti. Evo me, super, stižem. Vidimo se, bok. Bok. Ajde, još malo. Evo, okreni se, možeš sada. Ha? Isuse Bože! Šta kažeš, odeš na posao i sve drugačije. Isuse, da, ja ne vjerujem. Predivno je. Ha? Ajme, ne znam šta da kažem, ono. Isuse, čekaj, ej, boje, zidovi i... Sve, treba će ti malo vremena dok sve vidiš. Ne, prelijepo je. Znači, pogodili smo. Da. Upravo to nešto, onako malo tamno, svjetlo i to smo i htjeli, eto. Ha, do sljedećeg puta onda. Hvala ti puno. Trosje smo pozicionirali ispod kosine kako bi danju bilo dovoljno prirodnog svjetla za čitanje. Budući da prostor nije zatrpan stvarima,
Stari stol od punog drva odlično se uklopio. Prezadovoljna sam Mirjenim uređenjem naše dnevne sobe. Pogotovo mi se sviđa što je uspjela stol uklopiti u cijelu priču, a to je nešto što smo imali ranije. I eto, ne mogu biti zadovoljnija cijelim uređenjem.